Možete li nam malo pojasniti dakle, o čemu se radi vezano uz Microsoft Community? Evo vidimo napravljen i portal, on okuplja dakle, Microsoft Community zajednicu u Hrvatskoj, možda nešto o budućim projektima i dakle, koliko je zapravo zajednica danas velika. Pa zajednica se raširila u jedno 10 grupa, znači 8 gradova i još 2 IT Pro grupe, od Osijeka do Dubrovnika i okuplja jedno 500-600 članova koji dolaze na redovne mjesečne sastanke. Upravo ta raspršenost po cijeloj Hrvatskoj nam je nametnula potrebu da napravimo jedan portal na kojem ćemo okupljati sve informacije od svih grupa. Jer svaka grupa imala svoj portal, svaka je grupa radila te vijesti na svoje načine i dosta se to teško zapravo dolazilo do informacije gdje šta. Upravo zbog toga smo napravili ovaj portal gdje ćemo znači, na jednom mjestu moći svakodnevno vidjeti gdje šta novoga, kad je negdje neki događaj, kad neko objavi neki video, da možemo pogledati video, kad neke slike, da možemo pogledati slike sa grupa i tako. Druga funkcija portala je ono što je zapravo smisao community-a, to je to nekako širenje znanja, razmjena iskustava. Pa tako portal, osim same te funkcije, još dodaje dodatne servise, kao što je Wiki, gdje će članovi opet pisati neke članke o tehnologijama koje koriste, neke savjete. Zatim blogovi za članove i tako dalje. Te servise ćemo još nadograđivati sa vremenom.